Ja ću danas govoriti o zdravstvu i naravno da je i za očekivati i normalno da ja govorim o zdravstvu. Danas 2021. godine hrvatsko zdravstvo je dužno 15 milijardi kuna, a ono što je najtragičnije da je u zadnjih 10 mjeseci taj dug porastao sa 10 milijardi na 15 milijardi kuna. Ako to malo uzmete u kontekst društva u kome živimo, to je 5 Peljeških mostova. U zadnjih 20 godina tko je vodio zdravstvenu politiku u RH? To je bio HDZ i SDP. HDZ je doveo nas do duga od 15 milijardi kuna i stalno se u javnosti pokreću i podržavaju lažne rasprave o prihodima zdravstvu, tako da je u to uvučen i sami ministar Marić, nesvjestan da ustvari sudjeluje u jalovoj raspravi, a on je prije par dana uložio 1 milijardu kuna u dugove zdravstvenog sustava, što je manje od 10% toga duga, što govori o tome koliko je problem velik. U isto vrijeme rasprave o rashodima u zdravstvenom sustavu se izbjegavaju zato što to direktno dovodi do rasprave o kadroviranjima u zdravstvenom sustavu, a to je ključni problem zdravstvenog sustava. Iz svega se vidi da nema strategije reforme zdravstvenog sustava jer 80% duga u zdravstvenom sustavu nastaje kao posljedica neorganiziranog rada u 5-6 velikih KBC-a. U isto vrijeme ništa se ne poduzima da se dio i novca i procesa zdravstvenog sustava premjesti u primarnu zdravstvenu zaštitu gdje se ustvari najjeftinije može iskoristiti svaki dolar uložen. Mi smo jedna od rijetkih zemalja koja nema praćenja ishoda liječenja i praćenja ishoda pojedinog lijeka na tržištu. Kao posljedica toga mi smo zemlja u EU sa najviše amputacija potkoljenica kao posljedica dijabetesa. U isto vrijeme i SDP je dio te strategije koja se provodi u zdravstvu, tako je SDP, ako se sjećate, 2001. do 2004. imao onaj famozni projekt bolnice Koprivnica gdje je 40 milijuna kuna što Svjetska banka, što proračun RH uložili u jedan propali projekt, a voditelj tog projekta je bio Stipe Orešković koji je tada bio direktor HZJZ-a i po ničim kompetentan da vodi jedan ovakav sustav. Međutim, koje su bile njegove kvalifikacije? Do trenutka kad je izabran na tu poziciju on je bio poznat samo po tome da je bio Titov omladinac i predsjednik omladine u prošlom režimu. Rezultat njegovog rada je da je državni proračun oštećen za $40 milijuna, 70% novca je isplaćeno njegovim prijateljima kao intelektualni rad, a Svjetska banka je nakon kratkog vremena izišla iz tog projekta jer je vidjela da je to praonica novca. Isti taj Stipe Orešković u trenutku kad Sanader dolazi na čelo HDZ-a odlazi u EPH i tamo pravi dug 700 milijuna kuna, tako da su ga kolege u medicinskoj struci zvali mister milijarda kuna, jer kad tome pridodamo nakon što je on osnovao M+ investicijsku grupu i dobio novac od tvrtki koje posluju sa proračunom, to jest 3 mirovinska fonda i 1 državni fond uložili su u njegovu tvrtku 97 milijuna kuna. Postavlja se pitanje zašto državni fondovi ulažu u tvrtke sa rizičnim poslovanjem, inače to vam je call centar, to je ono kad se javite operateru pa vam se javi, možete zamisliti kako je to važan posao. Zatim, zašto se ulažu državni novci u tvrtke čiji je vlasnik imao niz propalih projekata i zašto HDZ kad je na vlasti daje poslove, odnosno novac iz proračuna kadrovima SDP-a? Odgovor je vrlo jednostavan. SDP i HDZ su iste sestrinske stranke, imaju isti svjetonazor, sljedbenici su komunističkog režima i vodi ih UDBA, KOS i djeca komunističkih moćnika. Rezultat svega toga je da je Hrvatska danas propala, nema reformi, a cvate kriminal, korupcija i nepotizam. Idemo na treću raspravu u ime Kluba zastupnika SDP-a, poštovani kolega Siniša Hajdaš Dončić, izvolite.